Pjesme u noći. 6. svibnja. Vrati se svome spokoju, dušo moja, jer ti Gospodin bijaše dobrostiv. Psalam 116. 7. stih. Komentar. Da bismo uživali ovaj savršeni mir, moramo imati nepokolebljivo pouzdanje u ljubav i trajnu vjernost našeg Oca. Kada gledamo u zvjezdano nebo, mi vidimo očitovanje Božje silne moći i veličanstva. Međutim, naša srca i umovi ne trebaju ostati samo na tome da nas samo to podržava. Mogli bismo primiti darove od njega, međutim, bez spoznaje o njegovoj trajnoj vjernosti, mi nećemo znati da li su to možda samo zamke od protivnika koje bi nam mogle naštetiti. Međutim, ako imamo ovaj ispravan temelj za vjeru, ako učimo kako upoznati našeg Oca kroz njegovu riječ, jedini način kako ga možemo upoznati, dolazimo do toga da počinjemo imati pouzdanje u njega. Ponovno čitamo tekst. Vrati se svome spokoju, dušo moja, jer ti Gospodin bijaše dobrostiv. Psalam 116. 7. stih. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 107. Ušao sam u dolinu blagoslova, ondje sa mnom prebiva Isus. Njegov duh i krv čine me čistim sada, njegva ljubav izgoni moj strah. Postoji dolina blagoslova tih, gdje Isus puninu daje. Vjerujemo i primamo sveto, naše utočište od sveg zla. Mir u dolini blagoslova sada je i obilje zemlja daje. Odmor za umorne istrošene noge i radost za tužno srce. Postoji dolina blagoslova ti, gdje Isus puninu daje. Vjerujemo i primamo sveto, naše utočište od sveg zla. Ljubav je u dolini blagoslova tih, to osjeti krvlju ispranom. Ovdje nebo silazi otkupljenima, a kristavlja pečat saveza. Postoji dolina blagoslova tih, gdje Isus puninu daje. Vjerujemo i primamo sveto, naše utočište od sveg zla. Slatka pjesma u dolini blagoslova, koju samo djevice znaju. Svi će narodi pred tobom poklonit se, doći i hvalit našeg kralja. Postoji dolina blagoslova tih, gdje Isus puninu daje.
vjerujemo i primamo sve to, naše utočište od sveg zla.